Pozdrav svima, najobični Amerikanac ovdje. Danas sam oduševljen jer sad ću predstaviti svog najboljeg prijatelja još iz djetinjstva i sa fakulteta, taj koji je zaslužan indirektno za moj boravak u Hrvatskoj. Taj ko mi je rekao, ako voliš masno meso i lijepe žena, Hrvatska je broj 1 na svijetu. Ovo je moj prijatelj Owen i nećete vjerovati, ali on isto je Amerikanac, rođeni, najobičniji i nema hrvatske korijenja, ništa, i on isto priča hrvatski. Znači nisam jedan jedini, bez obzira što se tako ponašam nekada, zapravo ima nas dva. Pozdrav svima, hvala ti na velikom komplimentu. Ne znam šta bih rekao. Ne znam, mislim... Dobro, ne moraš niš reći jer ti ćeš sebe kasnije predstaviti, ali sad samo čisto da se zna da je Owen tu, on je sa mnom i upoznavat ćete ga. To bi bilo nesvrženi oblik. Mislim da to bolje ide. Ajde, pa se čujemo.